slijedi neki svoj put, ima svoje svjetlo i svoju tamu. Nikada nisi stjeran u kut, ti samo živiš svoju karmu. Mislim da je samo nebo darovalo znak križa ovoj zemlji, da ga crkva kao majka dijeli svoj djeci, vjernoj i nevjernoj, kao biser od kojega se živi. Milijarde se križeva namnožiše kroz ove 2000 godina kršćanstva. U bezbrojnim samostanima križahu se redovnici, monasi i braća desetke puta na dan. U bezbrojnim potleušicama križahu se ujutro, u podne i navečer svi članovi obitelji. U nebrojnim crkvama svijeta svake se nedjelje križaju bez broja u ime Otca i Sina i Duha Svetog.